Jako je bitno da djeca svoje slobodno vrijeme iskoriste na odgovarajući način. Jedan od načina je pohađanje jezičnog kampa. Otok Rake ljetni kamp njemačkog jezika pruža savršenu kombinaciju mogućnosti učenja jezika u parku, prirodi i učionici i zanimljivih raznolikih aktivnosti putem kojih će dijete ući u sasvim novi svijet jezika, steći samopouzdanje i uživati u svježem zraku. A svjež zrak je jako bitan za učenje bilo čega. U klasičnim školama djeca nemaju priliku da aktivno koriste njemački jezik i također ne nauče ga tečno govoriti. Ovakav pristup učenju omogućuje djeci da aktivno koriste jezik, da počnu misliti na njemačkom jeziku i da ga na kraju krenu koristiti u svojoj svakodnevnici. Pored komunikacije na njemačkom jeziku, cilj nam je pokazati djeci koliko učenje i druženje u prirodi može biti zabavno, te se želimo vratiti istinskim vrijednostima i učenju kroz igru bez upotrebe mobitela i računala. Organizirat ćemo razna natjecanja i pokazati djeci čarobni svijet odrastanja uz jednostavne i zaboravljene igre. Vjerujemo da učenje može i treba biti zabavno. Prijavite svoje dijete na Otok Rake ljetni kamp i neka vašem djetetu ovo bude najzabavnije druženje ovog ljeta.